U ime Allaha, milostivog, samilosnog. A vi ćete htjeti samo ono što Allah hoće. Sura El Insan, ajet 30. Kad posmatramo stvari i zbivanja zajedno s našom povezanošću s njima, sasvim jasno vidimo da mi ne možemo ni slamčicu ponijeti ako to uzvišeni Allah ne želi. Naprotiv, događa nam se ponekad da nakon što obavimo sve pripremne radnje, nakon što razmislimo o problemu i osmotrimo ga sa svih strana, nakon što sve prema tome isplaniramo pa povjerujemo da smo ispunili sve uvjete, najednom vidimo da se sve naglavačke okrenulo kako nam nije moglo ni pasti na pamet. To znači da kad bi bile u obzir uzete sve pretpostavke, Božja volja ne bi od njih ništa zavisila, odnosno ako uzvišeni Allah ne želi da se nešto ostvari onako kako mi želimo, neće se zacijelo tako ni ostvariti, makar bili ispunjeni svi vidljivi uvjeti. Tako naši planovi odlaze u vjetar. Naravno da je naš Gospodar htio, sve bi nas uputio. Svi bi činili sećdu. Svi bi imali prosvjetljenu dušu i bili usrećeni pobožnošću. Bili bi počašćeni vjerovanjem i islamom. Međutim, Allahova volja je htjela nešto drugo. Nije bila povezana s takvim načinom upute i nije se tako dogodilo. Povjetarac vjerovanja pirka i svojom blagošću i svježinom miluje ljudska srca pružajući im slast sreće. To vjerovanje im pruža radost za radošću. Kako god se osnaži vjerovanje, srce se više širi i raste dok ne dostigne razinu ljudske savršenosti s kojom čovjek postaje uzor ljepote, čovječnosti i dobrote. Nema sumnje da se čovjek sam po sebi ne uspinje na visinu. Onaj koji ga gore diže jeste Allah, koji sve može. On je taj koji ga uzdiže i omogućava mu da se stepenicu po stepenicu uspinje ka uputi dok ne stigne do njenog vrha. Međutim, mnogi kojima su dati razum i razboritost nisu darovani i uputom, već žive životom životinja. To znači da povodac upute ili zablude nije vezan za čovjekovu pripravnost i prijemčivost ili za ljudsku volju, već za Božje htjenje. Iz ovoga se jasno vidi da mi nismo u situaciji koja bi nam omogućila dirigovanje stvarima i zbivanjima. Stoga možemo reći da mi nismo ništa drugo nego jedan povod i jedno sredstvo u procesu stvaranja. Naravno, uzvišeni ništa ne stvara osim onoga što hoće. U postojanju nema ničega osim s njegovom voljom. Niko osim njega nema moć da od nemogućeg čini moguće, a od mogućeg nemoguće. Njegova moć je njegova odlika. Zato vidimo da je on postojano moćan, snažan i silan. Kao što je nama darovao snagu kojom možemo vršiti radnje, dao nam je i korištenje naše volje u vidu u kojem mi želimo, s tim što su njemu, neka je slavljen i uzvišen, svojstveni njegova volja i htjenje i pored toga što je nama darovao volju. Situacija sa upućenošću i zabludom se ništa ne razlikuje. Nema toga koji upućuje, niti toga ko ostavlja u zabludi, osim uzvišenog Allaha.